Ideja o podizanju spomenika Ivanu Pavlu II. U Sarajevu nastala je ubrzo posle njegove smrti. Inicijativa je potekla od Vrbosanske nadbiskupije i Hrvatskog kulturnog društva Napredak, a podržana je od predstavnika vlasti svih naroda. Na međunarodni natječaj objavljen u ožujku 2009. prijavilo se 20 autora iz nekoliko zemalja, a žiri se odlučio za idejno rješenje mladog akademskog kipara Hrvoja Urumovića, rođenog u Sarajevu godine 1976. a nastanjenog u Zagrebu. Spomenik će biti simbol mira i sjećanja na pohode tog velikog čovjeka koji je među prvima priznao BiH Sarajevu godine 1997. i Banja Luci 6 godina poslije. Postavljanje njegova spomenika ispred Sarajevske katedrale biće na svečanosti 30. travnja, samo nekoliko dana nakon što će biti proglašen svetim. Drago mi je, dakle, da se konačno podiže spomenik. Uostalom, jedan je dodat potvrda ispravnosti naše inicijative i to da će papa, nakon što je već proglašen blaženim, tako vrlo ekspresno, da će biti i sveti. To je vrlo dobra i jasna potvrda ispravnosti ovoga što radimo i s ovim spomenikom. I već je Vanja rekao, ja mislim da i želim da bude ovaj osobno, da ovaj spomenik bude stvarno jedan prilog našem, da budemo bolji ljudi, bolji vjernici, da imamo bolji život ovdje, suživot i tako dalje. Spomenik je visok skoro 3 metra i odljeven u siluminu. Cijeli projekt koji pored spomenika obuhvata uređenje prostora ispred katedrale kao njezinog pročelja, prema predračunu košta će oko 480.000 maraka. Kako je kazao kardinal Vinko Puljić 4. travnja u hotelu Europa, organizirat će donatorsku večeru kako bi mogli pokriti troškove. Očekuju potporu BH institucija. Razlog osnovan zašto smo krenuli u ovaj jeste, ne smijemo zaboraviti čovjeka koji se toliko borio za mir u Bosni i Hercegovini. Ne samo mi katolici, nego svi ljudi Bosni i Hercegovini. On je govorio o miru i jednakim pravima i čuvanju dostojanstva čovjeka. Ja smatram da je to najvažniji razlog da on bude poruka i danas kad bude podignut pred katedralom, da bude poruka onoga koji je za vrijeme rata borio se za čovjeka, za mir u Bosni i Hercegovini i za jednaka prava. To i danas treba. Druga stvar, spomenik je već pri kraju izlijevanja i nadamo se da će uskoro biti polako prebačen. Mi planiramo, već je izdata, brojne su dozvole još dobivene, još jedna samo treba stići, sve su druge stigle, pred katedralom je već nacrtano kako će izgledati i tamo ćemo ga postaviti. Jasno, budući da je ovdje ćete vi svi dobiti ove stvarčice, tu ćete vidjeti da nije baš jednostavno pripraviti u takvom obliku spomenik, treba i sredstava prikupiti. Mi smo u skromnim mogućnostima, zato pomalo priređujemo i jednu donatorsku večeru i ovdje u Sarajevu 4. na večer u hotelu Europa priređujemo jedno 300 osoba očekujemo koje će barem po 500 maraka dati da možemo pokriti, jer je 480.000 maraka predračun cijelog programa kojega planiramo. Zato očekujemo i ljude dobre volje da nas podupru u tome, jer to nije stvar samo crkve, nego svih građana Bosne i Hercegovine, ne samo vlasti, nego svih građana Bosne i Hercegovine. I zato želim nekako da to bude jedna poruka svim ljudima dobre volje. Mi moramo biti graditelji mira kako nam je papa Ivan Pavao II. Poručivao. Drugo, planiramo, ako uspijemo sve to izvesti, 30. travnja ove godine, da kada se organizira sabor svećenika Vrbosanske nadbiskupije, slaviti misu u 12 sati u katedrali i nakon svete mise, to znači ako jedan sat, bio bi taj program, protokol otkrivanja i blagoslova spomenika na kojem očekujemo strukture sve i državne i političke i kulturne i vjerske, a posebno želim da mi upravo i Napredak i nadbiskupija budu ti koji će biti prisutni na tom svečanom činu. Dakle, to je sada planirano. Nadam se da nam neće ništa blokirati taj program što planiramo.
izvesti. Nema zemlje koju je blaženi Ivan Pavao II. Posjetio, a da nema njemu spomen izgrađenog spomenika. Tako će i Bosna i Hercegovina od svibnja imati spomenik koji će biti novi simbol Sarajeva, ali i cijele zemlje.